Gradske teme. Evo i danas sam ugostio prvog čovjeka našeg grada, gradonačelnika gospodina Hrvoja Jančija. Dobar dan, gradonačelniče. Dobar dan vama i lijep pozdrav svim slušateljima. Gradonačelniče, imam dosta pitanja za vas, evo da malo pretepemo te naše gradske teme. Lijepo vrijeme vidimo u gradu, radovi su u tijeku, gdje su radovi, što se radi, evo malo nas informirajte. Pa evo, ovo lijepo vrijeme stvarno pogoduje građevinskim radovima. Najzanimljiviji možda radovi građanima su početak radova na staračkom domu, znači u samom centru grada. Krenuli su iskopi za temelje, nakon što se evo malo uredi gradilište imat ćemo i svečano polaganje kamena temeljca. Zatim imamo radove na uređenju groblja u gradu i u prigradskim naseljima, rade se staze. Po cijelom gradu se uređuje grad, sadi se cvijeće, uređenje je znači kompletno aktivno. Završavaju se radovi i na izgradnji fontane. Plan je da do kraja 10. mjeseca bude sve završeno i posađena još drveća koja idu oko same fontane. Intenzivni su radovi na projektu aglomeracije i dijelom po gradu još i po prigradskim naseljima. Puno se priključaka radi, radi se i biciklistička staza između Đurđevca i prigradskog naselja Čepelovac. Od aglomeracije je još ostao sam centar grada, dakle od crkve do Zagrebačke banke. Tu će isto uskoro krenuti radovi, a iskoristit će se onda i za rekonstrukciju tog dijela same prometnice. Tako da evo, s obzirom na lijepo vrijeme koje pogoduje ovim radovima, aktivnosti su stvarno velike, a očekujemo evo u 10. mjesecu početak radova i na kružnom toku na izlazu iz grada prema Ferdinandovcu i Kalinovcu. Već ranije su za to osigurana sredstva u suradnji sa Županijskom upravom za ceste. Nedavno smo uspjeli riješiti imovinsko-pravne odnose, izdane su sve potrebni dokumenti. Izvođač je već ranije početkom godine odabran, tako da tu isto očekujemo radove i završetak radova na izgradnji istočne obilaznice, odnosno na zamjeni terena. Tako da onda sa izgradnjom kružnog toka na izlazu iz grada i sa istočnom obilaznicom zapravo maknemo kompletno sav teretni promet koji imamo kroz grad, koji trenutno značajno opterećuje i prometnice i promet i utječe i na sigurnost, nažalost, na području samog grada. Jako pohvalno, puno toga se radi svaki dan, svaki tjedan u gradu Đurđevcu, ali moramo pohvaliti građane koji isto tako su u radovima. Evo, spomenut ću ulicu Hrvatskog branitelja, vidim da se i tamo grade kuće. Evo, kakva je situacija s gradnjom, odnosno useljavanjem u tom dijelu grada? Pa evo, i građani su isto aktivni, koriste lijepo vrijeme za izgradnju kuća. Znamo da grad daje građevinsko zemljište, odnosno gradilišta u ulici Hrvatskih branitelja po posebno povoljnim cijenama. Otprilike 5000 eura košta jedno gradilište, uz naravno rokove da se u kratkom vremenu ishodi potrebna dokumentacija i izgradi kuća, jer nam je cilj da oni koji stvarno sad rješavaju stambeno pitanje, da onda oni odaberu tamo svoje gradilište i da u kraćem vremenskom roku naprave kuće. Ovaj tjedan je prošao i tehnički pregled APN-ove zgrade, odnosno poticajne stanogradnje. Četiri stanara su već odabrala svoje stanove, uskoro će biti natječaj za slobodnu prodaju. Dakle, tu isto očekujemo da određeni broj mladih ljudi adekvatno riješi svoje stambeno pitanje. Grad ima potpore i za izgradnju temelja, dakle na mjestima gdje je srušena kuća ili gdje se popunjavaju praznine u ulicama gdje je već izgrađena komunalna infrastruktura. Tako da evo, kroz sve te poticaje vidljivi su pozitivni trendovi, mladi rješavaju svoje stambeno pitanje, ali isto tako i jedan veći dio mladih koji su možda zbog posla ili nekih drugih okolnosti otišli iz Đurđevca, sada razmišljaju o povratku i neki se i vraćaju, i to nam je evo
posebno drago da pozitivni trendovi koje Đurđevac ima posljednjih 10 godina stvarno onda utječu i na odluke ljudi o tome gdje će živjeti, odnosno u kojem mjestu će osnivati svoje obitelji i stvarati svoj obiteljski život. Dobro, hvala vam gradonačelniče. Evo sad imam možda dva pitanja u jednom. Uskoro su dani voća, ta županijska manifestacija u gradu Đurđevcu, ali grad potiče poljoprivrednu proizvodnju, evo to nam još malo molim vas pojasniti. Pa grad evo ima nekoliko mjera potpora u poljoprivredi, odnosno točnije 13, uvijek negdje oko dana voća se zapravo radi godišnja isplata tih zahtjeva, tako da evo svi oni poljoprivrednici koji još planiraju podnijeti zahtjeve, neka ih podnesu što prije. Natječaj je otvoren inače tokom cijele godine, ali s obzirom da se radi o većem broju zahtjeva i o nekim manjim iznosima, onda te isplate idu u dvije ili tri zapravo godišnje isplate i na taj način se onda potiče poljoprivreda. Najkorištenija mjera je kupnja strojeva i opreme u poljoprivredi, to evo poljoprivrednici i poljoprivredni proizvođači dobro koriste. Od korištenijih mjera tu su još i izgradnja plastenika, zatim potpora za pčelare i mogu reći evo da iz godine u godinu imamo preko 50 korisnika potpora u poljoprivredi, što znači evo da imamo dobru suradnju s poljoprivrednicima i da zapravo ta pomoć njima dobro dođe u realizaciji svojih poslovnih planova vezanih uz poljoprivredu. A šta je s potporama u poduzetništvu? Potpore u poduzetništvu, odnosno program potpora u poduzetništvu ima 20 mjera, također se značajno koriste, natječaj je raspisan tokom cijele godine, znači poduzetnici u bilo kojem trenutku se mogu prijaviti. Najkorištenije mjere su kupnja zemljišta u poduzetničkoj zoni, gdje ćemo evo uskoro imati još nekih noviteta prema iskazanim interesima novih poduzetnika. Zatim mjere za oslobođenje od plaćanja komunalnog doprinosa i komunalne naknade za proizvodne djelatnosti u poduzetničkim zonama. Ima i kupnja strojeva i opreme, tako da evo i sa poduzetnicima imamo dobru suradnju. Ove godine je 6 zahtjeva stiglo za korištenje mjera za potpore u poduzetništvu. Moram reći da sa ovim posljednjim iskazanim interesima će biti gotovo popunjena naša poduzetnička zona A Sjever. Većina poduzetnika radi na projektnoj dokumentaciji i na ishođenju građevinskih dozvola, tako da u proljeće očekujemo da će oni imati riješen taj papirnati dio i da će krenuti sa značajnim radovima. Imamo u tijeku i investiciju veliku u poduzetničkoj zoni, znači radovi su u tijeku, a ono što nas možda dodatno veseli da će se u proljeće tamo krenuti raditi i trgovački centar sa širokim spektrom trgovina i sa drogerijom, ono što nam je najpotrebnije trenutno u Đurđevcu, jer osim otvaranja novih radnih mjesta zapravo mi želimo biti i trgovačko središte, odnosno da svi oni ljudi koji žive u Đurđevcu ili dolaze u Đurđevac rješavati svoje administrativne probleme, odnosno pitanja, jer Đurđevac je administrativno središte, da mogu odraditi taj trgovački dio, odnosno da nemaju potrebu raditi dodatnih 30 km do nekog većeg grada. Tako da evo ta investicija nas posebno veseli, grad će pratiti tu investiciju, imamo dogovorenu suradnju sa Hrvatskim cestama na gradnji novog kružnog toka na državnoj cesti i ulaza u poduzetničku zonu. Grad je već napravio cestu i pješačku stazu od Radničke ulice do poduzetničke zone, tako da ljudi iz grada imaju direktan pristup. A evo danas je bio sastanak i sa INOM oko rekonstrukcije benzinske postaje, tako da na tom dijelu će se isto raditi i rekonstrukcija prometnog rješenja, ali isto tako i rekonstrukcija same benzinske pumpe na način da ona dobije ulaz državne ceste, ali isto tako da bude i modernizirana i sa nekim dodatnim ugostiteljskim sadržajima, što nam je interes već dulje vrijeme, jer evo naša benzinska pumpa je jedna od najstarijih i najlošijih u državi.
Gradonačelniče, sami ste rekli, grad je administrativno središte, znamo, trgovačko središte, na dobrom je putu da postane i studentsko središte. Za studente me baš zanima pitanje, jer počela je nova akademska godina, počinje. Pitaju studenti kad će natječaj za stipendije. Pa evo, idući tjedan planiramo raspisati natječaj. Znamo da studenti najčešće do kraja 9. mjeseca polažu ispite, onda upisuju novu godinu. Prošle godine je gradsku stipendiju koristilo oko 110 studenata. Iznosi su 400 eura za redovne studente koji studiraju izvan grada Đurđevca i 800 eura za sve studente koji studiraju na Sveučilištu Sjever računarstvo i informatiku u Đurđevcu. Radi se o godišnjim iznosima, oni jesu manji nego što su to neke druge stipendije poput državnih stipendija ili STEM stipendija, ali mi zapravo gledamo na način da sredstva budu osigurana za sve one koji se prijave na natječaj, dakle svi oni koji nisu ostvarili pravo na neku od ovih puno izdašnijih stipendija se mogu prijaviti na gradsku stipendiju i na taj način ostvariti određenu financijsku potporu za vrijeme kada oni redovno studiraju. To nam se pokazalo kao dobar model, jer evo, svi studenti koji se prijave, svi dobiju ugovore i svi na kraju ostvaruju tu stipendiju. Evo, hvala na toj informaciji za studente sve. Gradonačelniče, evo, mislim da su ovo neke teme koje su me zanimale za ovaj tjedan, ali još je, vikend nam je tu pred nama, ima puno događanja, jesen donosi svoja događanja, što u organizaciji turističke zajednice, što evo, Dani Voča i predstava jedna zanimljiva je večeras. Pa evo, ovaj vikend imamo kazališnu predstavu, imamo i Airsoft turnir koji je posebno orijentiran prema akviziranju ženskih članova, a u pripremi su za idući vikend Dani Voča, pa će onda biti Dani meda, odnosno Medveni den, Zlatna jesen, i ako bude evo ovako lijepo vrijeme kako sad imamo jesensko, onda ćemo uživati i na glavnom gradskom trgu i na dječjem igralištu i zapravo u cijelom prostoru grada. Eto, puno vam hvala, gradonačelniče, na vašem vremenu i ovim informacijama. Gost uživo u programu Podravskog radija u emisiji Gradske teme i danas je bio gradonačelnik grada Đurđevca, gospodin Hrvoje Janči. Hvala. Gradske teme.